Najnovije streljali poruke među glasom govornika vlade, ne znam, šefa šuma, što to čini sloga? Pa mislim, najnovije, tek su sad izašle, nisu ni malo nove. A što mi se čini, vi se možda ne sjećate, ali mislim da u svom prvom pitanju na aktualcu premijeru Plenkoviću sam rekla da bi trebao paziti da ne završi kao Sanader i da ničija nije gorjela do zore, pa neće ni njegova. Naime, sasvim je jasno odavno u hrvatskoj javnosti, nažalost to se ne percipira dovoljno, da je on na čelu koruptivne hobotnice. Dakle, ništa se nije promijenilo, HDZ nije novi HDZ kako on najavljivao da će ga on zapravo obnoviti i da neće tolerirati korupciju itd. Sjećate se one njegove no way, to nije isti HDZ, nisam ja Sanader. E pa sad vidimo je li je ili nije, baš da se jedan premijer bavi zapošljavanjem pripravnika, mislim, ne da nije normalno, nego uopće nije, kako bih rekla, pristojno. Ako ništa pristojno. A šta ja znam, možda su neki razlozi koje još javnost ne zna, možda su neki prijateljski razlozi, rodbinski razlozi. Mi to još ne znamo, ali saznaćemo i to samo polako. Samo polako. Ničija nije gorila do zore. Neće ni Plenkovićeva, ja vas uvjeravam. I da, ostajem pri svom mišljenju. Nažalost, teme koje nisu teme bitne za Republiku Hrvatsku, zauzimaju više prostora, privuku više pažnje i medija i općenito svih nas, nego grubo pljačkanje Hrvatske od strane pravomoćno presuđene kriminalne organizacije u kojoj se ama baš ništa dolaskom Andreja Plenkovića nije promijenilo. I neće se promijeniti, dok god je on na čelu te organizacije. Ma nisam uopće to pratila, najiskrenije. Evo, ne mogu vam to komentirati, prvo bi trebala pogledati o čem se radi, ali ono što je jasno, jasno da se neodgovorno gospodari i proračunskim sredstvima. Koliko god nas uvjeravao Andrej Plenković i njegova svita, malo po malo, kako bi zamaglio ovo što se u pozadini događa, ova sva zapošljavanja, korupciju, nepotizam, istrese iz državnog proračuna, novac građana Republike Hrvatske i onda to prikazuje kao neke velike poklone, a na drugu stranu se, evo, namjeravaju izdavati državne obveznice. Vi znate u kojoj je situaciji Hrvatska elektroprivreda, jedina energetska kompanija u vlasništvu Republike Hrvatske koja nam je preostala, ja mislim da grca u dugovima, a tamo kad otvorite tu Pandorinu kutiju i kad zagrebete malo po HEP-u, onda ćete vidjeti sve ovo što pričamo i o hrvatskim šumama, i o INI danas, i o svemu ostalome, to je mala beba za hrvatsku elektroprivredu. Kako vi gledate na izjave predsjednika oko Kosova i Ukrajine? Predsjednik je jučer imao dosta dugačak ekspoze i puno toga je rekao, tako da mislim da je pitanje bolje usmjeriti na njegov tim savjetnika, ne znam, glasnogovornika. Ja nikad nisam niti neću biti njegova glasnogovornica, niti advokat. Moje mišljenje i mišljenje SDP-a u Ukrajini je sasvim jasno. Što da komentiramo Kosovu, pa Hrvatska je priznala Kosovo 2009. To je za mene završena priča i nemam uopće potrebu o njemu, niti njegove stajališta, niti bilo čija dodatno komentirati. Mislim, žalosno je da je njegov ekspoze onoliko dugačak sa kontroverznim izjavama koje daju razlog samo ruskim propagandistima da ga koriste za svoju prljavu rabotu, privukao više pažnje nego ovo što se događa. Ljudi, HDZ nas pljačka, je li vama to jasno? Ikome to jasno? Da se nemila pljačka od strane Andreja Plenkovića i HDZ-a radi u ovoj državi. Je li ikome tome jasno? Mislim, meni je nevjerojatno da je bitnija izjava bilo koga o bilo čemu u odnosu na pljačketinu koja se grubo događa u Hrvatskoj. Nevjerojatno mi je da danas ne vrište sve naslovnice, sve novine od prve do zadnje stranice samo i isključivo o pljačketini koja se događa. Meni je to nevjerojatno. I moje pitanje je, gdje je Zlata Hrvoj Šipek? Gdje je Zlata Hrvoj Šipek? Gdje su pravosudna tijela? Gdje su te institucije? Zašto se nije uzelo u obradu i te poruke, a recimo poruke ili saznanja oko Aladrovića, koji isto tako namještao poslove, to se uzelo u obradu? Jer vam neobično što sad u ovom trenutku te poruke izlaze u javnost, to je ipak bilo prilično rano. Ništa mi nije neobično. Znate kada izlaze u javnost, kada novinar dođe do tih poruka? Pa novinari su zapravo pravosudno tijelo, odnosno istražno tijelo. Da nema novinara, mi ništa ne bismo znali. Jel vam sad jasno ono što govori i oporba i što ja osobno govorim i što SDP govori cijelo vrijeme? Dakle, pravosudni sustavi na daljinskom upravljaču Andreja Plenkovića. Točka, kraj. Kraj.
I može vam se to činiti koliko god hoćete pretjerano, ali to je tako. I jednom to mora zapravo neko reći i moramo to prihvatiti i to moramo promijeniti. Nije mi neobično. Dakle, kada novinari dođu do informacije, oni ju, hvala Bogu, objave. Da ju oni ne objave, ko zna kakvi bi se, i da li bi se i jedan slučaj otvorio kod nas, ako govorimo o značajnim slučajima. A oprostite, ako govorimo o čovjeku koji je već upetljan u jednu od afera, govorimo o Jakupčiću, a koji nije maknut sa radnog mjesta upravo s kojeg je petljao po toj aferi, ako govorimo o glasnogovorniku Vlade Republike Hrvatske, ako govorimo o tajniku vladajuće stranke, ako govorimo o spominjanju samog premijera u tako prizemnim rabotama, onda stvarno, mislim, ne čudim se ničemu, čudim se samo izostanku reakcije čitavog hrvatskog društva, ali čitavog hrvatskog društva. Pa svi trebamo okrenuti leđa tome. Pa takve ljude ne treba niti pozdravljati na ulici. Niti pozdravljati na ulici. A kamo li šta drugo? I ponavljam, gdje je DORH? Gdje je Zlata Hrvoj Šipek? Gdje su te pravosudne institucije? Gdje su istražne radnje? Šta čekamo da Plenković opet nazove Zlatu da kaže kako se postaviti po ovome? Pa to je napravio u slučaju Horvata. Čemu pričamo? Hvala. Hvala vam.